Vidim kako gospodin Troskot i Grmoja stoje kod tog recepta pored vlasti, pa ono pamet da vas pitam, jeste li vi Mostu počuli ili hoćete li vi biti Mostova kandidatkinja za premijerku ili predsjednicu? Kao što vam je poznato, neću davati nikakve odgovore floskule. Kada se dogovorimo oko toga tko će biti Mostov kandidat, onda ćemo i javno izaći s njime. Dakle, nema smisla ovdje ići okolišno. Znate i sami da još uvijek nismo izašli s kandidatom, tako da vam ne možemo reći ništa novo po tom pitanju. A kolege daju podršku zato što je riječ o zajedničkim prijedlozima koje smo svi pažljivo izrađivali i doista nam je bitno ne samo da se o njima čuje u javnosti, nego da ukažemo svaki put kada primijetimo ovakvo besprizorno licemjerje u vladajućim politikama, pogotovo kada je riječ o najranjivijim društvenim skupinama za koje smo se izrazito zalagali i u ovom prijedlogu rebalansa proračuna. Kao i svaka osoba koja je dio ovog kluba i koja je ušla u politiku, svoje osobne ambicije moram i dužna sam staviti ispod onoga što je na dobrobit kluba koji se vodi time da odgovori na pitanje što je na dobrobit ove države i tko će biti osoba koja prema procjeni svih ima najveći kapacitet i argumente za upravljanje ovom državom. Dakle, nije pitanje mojih osobnih ambicija, mi svi smo dužni, bez obzira na vlastiti ego, podvrnuti osobne ambicije, dobrobiti zemlje, to je bit politike, a onda i odlukama kluba koji će imati dobrobit zemlje kao svoj vlastiti cilj.